Zahvaljujem, evo svi vas pozdravljam nakon ovotjednog sastanka vladajuće većine. Na kom sastanku smo prošli teme koje smo imali ovaj tjedan i teme koje su pred nama kada govorim i o parlamentarnoj većini i o radu vlade. Na početku vlade, između ostalog, predsjednik vlade nas je upoznao sa pokretanjem arbitražnog postupka od strane MOL-a i u kojemu smo jasno, predsjednik nas je i upoznao sa našim, odnosno naše partnere u parlamentarnoj većini, sa našim stavom, a to je da smo mi u vrijeme pandemije i u postpandemijskom vremenu donosili mjere, 7 paketa mjera za zaštitu naših sugrađana, našeg gospodarstva, naših poduzetnika, koje su mjere bile na razini postupanja brojnih država članica Europske unije, u kojim smo mjerama ograničavali i cijene energenata, a koje postupanje vlade Republike Hrvatske bilo je na razini i na način i postupak sličan brojnim državama članicama Europske unije, pa tako i mjerama koje je za zaštitu svojih sugrađana, svojih državljana i svog gospodarstva poduzimala vlada Republike Mađarske. Prema tome mi ocjenjujemo, dakle, da je taj naš postupak bio apsolutno u skladu sa mjerama koje odgovorne države povlače u vremenima, u iznimnim kriznim vremenima, a to vrijeme, kao što se dobro sjećamo, bilo je vrijeme pandemije COVID-19, kasnije je dodatno usloženo ruskom agresijom na Ukrajinu, zbog čega je nastupila energetska kriza u Hrvatskoj i u svijetu i u Europi, i tada smo kao odgovorna vlada poduzimali mjere, kao što sam to već i rekao, na zaštiti naših sugrađana i na zaštiti naših poduzetnika. Također nas je potpredsjednik vlade, gospodin Tomislav Medved, upoznao sa novim saznanjima i otkrivenim žrtvama Domovinskog rata u Vukovaru, čemu je juče on i osobno nazočio. Upoznao nas je sa našim trenutnim saznanjima i sa našom željom, stavom hrvatske vlade da se nastavi sa traženjem za nestalim našim sugrađanima koji su nastradali u Domovinskom ratu, kao što znamo je 6.717 nestalih, za koje vlada Republike Hrvatske, nadležna ministarstva, provode aktivnosti kako bismo utvrdili sudbinu tih naših sugrađana. Također smo od strane predsjednika vlade uvodno još raspravljali o trenutnoj gospodarskoj situaciji, o broju nezaposlenih, o rastu BDP-a u Hrvatskoj, o rastu prosječne i minimalne plaće. Govorili smo i o aktivnostima u Hrvatskom saboru, odnosno rasporedu točaka dnevnog reda koje su ovaj tjedan u raspravi. Usuglasili se o potpori koju će parlamentarna većina svim točkama koje se raspravljaju dati prilikom idućeg glasovanja, i kasnije smo u razgovoru govorili o još o brojnim drugim temama koje su, čini mi se, u trenutku manje važne, kako bih istaknuo ovako uvodno.